tri budale, loša organizacija, loša intervencija policije, te na kraju priča o zavjeri, sabotaži i uroti protiv hrvatske nogometne reprezentacije, nažalost, to je ono o čemu ćemo pričati u današnjem videu. Nakon uspješno odrađenih kvalifikacija, odnosno kvalifikacijskog ciklusa te pobjede protiv Latvije i Armenije, danas se pojavila sporna snimka, odnosno sporna fotografija na kojem jedan navijač drži zastavu kojoj tamo nije bilo mjesto. Naime, radi se o zastavi koja navodno datira iz vremena NDH, te na sebi u samom kutu ima slovo U. Ta slika nastala je u dvoboju Hrvatske i Latvije na Rujevici i ono što je sporno kod te zastave osim tog slova U je i ta šahovnica na zastavi koja na sebi ima prvo polje bijele boje. To je kao sporno i kao takva šahovnica se koristila za vrijeme NDH. E pa, ja mislim da taj dio baš i nije sporan, jer ako uzmemo crkvu Svetog Marka, jednu od najpoznatijih crkvi u Hrvatskoj, u Zagrebu, ona na svom krovu ima također šahovnicu kojoj je prvo polje bijele boje. Tako da mislim da tu ne bi trebalo biti nikakvih problema što se tiče šahovnice, ali sporno je to slovo U koje se nalazi u samom kutu zastave veličine nekih 20 do 30 cm. E sad, kako se ta zastava pojavila uopće na toj tribini, to meni nije jasno. Jer ako se znalo da imamo uvjetnu kaznu od UEFA zbog nastupa na Ligi nacija, odnosno kada su naši navijači skandirali cigane, cigane, sucu u finalu Lige nacija, ako smo znali da imamo uvjetnu kaznu i da sljedeći prekršaj će biti prazne tribine, meni nije jasno kako su organizatori, odnosno policija, sigurnost, zaštitari, dopustili uopće da ta zastava dođe na tribinu. Nije mi jasno kako se ne pregledaju te torbe, kako se, kad neko vidi hrvatsku zastavu, zašto ne raširi zastavu, zašto ne pogleda cijelu zastavu, da li nešto na njoj piše, da li ima neka obilježja kojima tamo nije mjesto. Da se to sve odradilo kako spada, sigurno ta zastava ne bi došla do tribine. To meni nije jasno i mislim da u tom slučaju odgovornost na sebe treba preuzeti sigurnosna služba Hrvatskog nogometnog saveza i hrvatska policija, kako je uopće ta zastava sa tim obilježjima došla na tribinu. To meni nije jasno i mislim da su oni apsolutno za to odgovorni. O ove tri budale što su sudjelovali u tome i koji su donesli tu zastavu na tribini i mahali s njom nekoliko puta, što su uočili ljudi iz FARE. FARE, za one koji ne znaju, je Football Against Racism Europe, odnosno agencija koja se bavi protiv rasizma u Europi na nogometnim terenima. To je za one koji ne znaju šta je FARE i oni imaju svoje neke te tajne agente koji idu na utakmice i koji snimaju, gledaju da li se događa nešto što ima neka rasistička obilježja. Tako su i ti ljudi vidjeli i uočili tu zastavu, napravili fotografiju, to prijavili. Moram spomenuti da je tijekom utakmice, kada su uočili nakon nekoliko puta što je taj navijač tu zastavu mahao s tom zastavom, hrvatska policija je intervenirala i oni su udaljili te ljude sa stadiona, te ih priveli u policijsku postaju gdje su napravili sve ono što trebaju, taj zapisnik i tako dalje. Prekršajno su prijavljeni, i pušteni su kući. Tako da, eto, to je što se tiče tih budala koje su to donijele. Navodno, te budale koje su to donijele nikada nisu bile niti na jednoj utakmici hrvatske nogometne reprezentacije. Nikada. Znači, i ta imena i prezimena nikada nisu kupili kartu za hrvatsku nogometnu reprezentaciju. Šef sigurnosti HNS-a je također rekao da su kontaktirali Dinamo i Hajduk i oni su također potvrdili da ti ljudi nikada nisu bili na utakmicama Dinama i Hajduka. E sad, jedino mi nije jasno zašto nisu kontaktirali Rijeku, ono, jer ipak ta utakmica je igrana na Rujevici, zašto nije kontaktirana Rijeka da se i tu vidi da li je možda neko od tih ljudi
došao na stadion. Kontaktirali su samo Dinamo i Hajduk i dobili su potvrdu iz Dinama i Hajduka da takvih ljudi na njihovim listama nema, odnosno ti ljudi nisu navijači niti Dinama, niti Hajduka, niti su ikada bili na utakmicama Dinama i Hajduka, niti na utakmicama hrvatske nogometne reprezentacije. E sad, zašto sam spomenuo udrugu FARE, odnosno udrugu Football Against Racism Europe, koja se bavi uklanjanjem rasizma sa nogometnih terena u Europi? Zato što smo i prije imali problema sa tom udrugom koja je uvijek konstantno prijavljivala sve neke takve situacije na hrvatskim stadionima ili stadionima u Europi kad god je igrala hrvatska reprezentacija. Ne smijemo zaboraviti ni onu svastiku sa Poljuda za koju do dan danas niko nikada nije odgovarao, niti je ikada nađen krivac za tu svastiku na Poljudu koja je donijela toliko puno problema hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Što je zanimljivo i zašto ja mislim da je netko iz udruge FARE kontaktirao UEFA-u i poslao spornu sliku? Zato što udrugu FARE, odnosno jednu drugu udrugu, koja usko surađuje sa FARE-om, vodi izvjesni Zoran Stevanović, koji je rekao danas da nitko iz njegove udruge nije kontaktirao FARE, odnosno UEFA-u, ali da on ne zna koji ljudi su bili na tribinama i ko je to mogao slikati itd. itd. Zoran Stevanović, već se prije o njemu pričalo, je čovjek koji vodi tu neku udrugu koja surađuje blisko sa FARE-om i on na ovim prostorima prati, analizira i šalje informacije FARE-u, onda oni šalju UEFA-i kada vide neke te nepravilnosti. Mislim da se ovdje radi isključivo o gospodinu Stevanoviću, to je ono što ja mislim, koji je poslao sigurno tu sliku UEFA-i, odnosno neko je njemu poslao od tih nekih ljudi koji on kaže da ne zna koji su, jel? Je poslao njemu tu sliku i on mislim da je poslao to FARE-u koji je to proslijedio dalje u UEFA-u. Kada uzmem u obzir sve te neke situacije, tu svastiku na Poljudu koja je bila, pa onda još neke situacije vezano za taj rasizam i to sve, pa onda sad ovu spornu fotografiju gdje je u Rijeci proteklo sve stvarno fenomenalno i eto, našle su se tri budale koje veze nemaju nikakve sa hrvatskom nogometnom reprezentacijom, koje su uspjele unijeti tu zastavu sa tim obilježjima, koju niko apsolutno nije primijetio, čak ono kad gledate slike s tribina, teško da to možete primijetiti, ali netko je to baš od onih ljudi koji to prate uspio uslikati. Ljudi, ja nisam neko ko vjeruje u neke teorije zavjere, ali koja je mogućnost da će baš ti ljudi koji to prate uočiti 30 cm ovako u kutu zastave na jednom dijelu tribine gdje je taj čovjek skrivao tu zastavu i nekoliko puta ju je bio dignuo dok nije bio uočen. Znači da taj netko koji je slikao sa zapadne tribine je cijelo vrijeme gledao tog čovjeka i gledao situaciju kada će se dogoditi, odnosno kada će on podignuti tu zastavu. Zato ja vjerujem da tu se stvarno radi o sabotaži hrvatske nogometne reprezentacije, o nekim ljudima koji žele sabotirati reprezentaciju, koji žele zlo hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji i koji žele da hrvatska nogometna reprezentacija dobije što više kazni. U ovom slučaju prijeti nam da igramo pred praznim stadionom u Osijeku sljedeću utakmicu koja je protiv Turske i gotovo sam 90% siguran iz onoga nečega što sam čuo od nekih ljudi bliskih Hrvatskom nogometnom savezu da je 90% sigurno da će Hrvatska igrati pred praznim tribinama. Onih drugih 10% je, tome se možemo jedino nadati u idealnom nekom scenariju, da će biti prazna jedna tribina i s tim bi bili zadovoljni, ajmo reći. Ali mišljenja sam da će biti rigorozna kazna zato što smo bili na nekoj uvjetnoj,
ajmo reći, ko kad ono, napraviš neko sranje pa dobiješ uvjetnu kaznu, tako je i hrvatska reprezentacija bila pod tom uvjetnom kaznom zbog incidenta na Ligi nacija, gdje je strogo rečeno, ukoliko se bilo kakav incident ponovi, igrat ćete pred praznim tribinama. Tako da vrlo su male šanse da će Osječani, odnosno ljubitelji hrvatske nogometne reprezentacije u Osijeku, imati priliku gledati Modrića i društvo. Nažalost, zbog ovakvih budala, odnosno zbog ljudi koji žele nanijeti štetu Hrvatskoj i hrvatskoj nogometnoj reprezentaciji. Ekipa, recite mi što vi mislite o ovoj situaciji, o ovome incidentu. Da li mislite da postoji sabotaža Hrvatske i hrvatske nogometne reprezentacije? Jer meni je pomalo nevjerojatno da u tri puta koliko je taj čovjek digao tu zastavu na par sekundi, da baš u tim trenucima su ti neki ljudi koji se brinu i bore protiv rasizma uspjeli to uslikati i poslati u UEFA. Zanima me vaše mišljenje. Hvala što ste gledali, ljudi, ovaj, nažalost, ne baš lijep video. Nadam se da ćemo uskoro imati nekih boljih tema, a do tada pozdrav od dede.